10.000 kuna za ovu akciju izravno dječjoj onkologiji, za ovu iznimno hvale vrijednu akciju našeg splitskog maratonca Kristijana Sindika koji je upravo sada u trku u prvim kilometrima na putu od Splita do Tivta u Mokri Kotorskoj. Dakle, gotovo 300 km će u sljedećih 7 dana taj hrabri čovjek otrčati prikupljajući kilometre koje, ukoliko ga budemo pratili, a svih pozivam koji ovo slušaju i gledaju da ga prate i da na račun klinike dječje onkologije uplate po barem 1 km, dakle 100 kuna.